Na redu je gospodin zastupnik Zoran Vinković. Izvolite. Gospodine predsjedniče, članovi Vlade, ja cijenim državnog tajnika, ali mislim da je ovdje trebao biti ministar Primorac. Isto tako nema sada ni kapa di Vlade. Pa ću ja ovo pitanje uputiti potpredsjednici Vlade. S obzirom da je potpredsjednica Vlade. Mislim da državni tajnik nema toliko odgovornosti odgovarati na ovakva pitanja jer je profesionalac. U ovom ministarstvu su samo problemi. HNOS nije realiziran kako je ministar obećao. Srednja škola za sve nije ostvarena. Podsjećam da učenici 3. i 4. razreda moraju plaćati prevoz, da je taj prevoz znatno skuplji od onoga tržišnog prevoza, pa se postavlja pitanje da li je tu i pitanje pranja novca unutar samog ministarstva i obrazovanja. Školske torbe nisu lakše kako je neko obećao. Djeca koja ih nose na leđima su puno lakša od njih, a istovremeno se u Hrvatskoj provodi kampanja protiv zlostavljanja djece. Neviđena blamaža je doživljena sa državnom maturom. Studenti su već četvrti put ove godine izišli na ulice i prosvjeduju. Spolni odgoj nije uveden u škole. U školama se provodi segregacija po spolu. Jednom riječju, katastrofa. Moje pitanje čitavoj vladi, da li ova vlada, a posebno evo sada potpredsjednici, da li ova vlada shvaća da se društvo znanja neće ostvariti s radom ovakvog ministarstva? Gospodin, vi ste, jel? Gospođa potpredsjednica Kosor, izvolite. Iako je adresirano na ministra Primorca kojeg zamjenjuje ga državni tajnik i u skladu sa poslovnikom sasvim dovoljan. Ne. Državni tajnik je tu. Molim vas, nemojte mijenjati poslovnik. Kad nema ministra, državni tajnik. A izvolite, gospođo potpredsjednice. Nema problema, gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, ali dozvolite da gospodinu zastupniku kažem, vjerojatno ne zna da je državni tajnik, zamjenik ministra, državne tajnice ili državni tajnici zamjenjuju ministra i da su to također državni dužnosnici, kompetentni i po poslovniku Hrvatske vlade i po poslovniku Hrvatskog sabora odgovarati na vaša pitanja. Ali ako želite da vam odgovorim ja, naravno vrlo rado, uz naravno jednu napomenu da je ministar Primorac otišao po nalogu premijera na posljednji ispraćaj uvaženog našeg prije svega intelektualca Tomislava Ladana. Pa vjerujem da ćete i vi to uvažiti, da ćete imati za to razumijevanje. Vi zapravo niste postavili pitanje, pa je onda nemoguće na to ne pitanje odgovoriti odgovor. Naime, vi ste nabrajali niz objeda na račun rada ministarstva i na račun rada ministra Primorca. Ono što ja mogu odgovoriti u ime vlade jest da će društvo znanja ili Hrvatska kao društvo znanja ostati i dalje jedan od temeljnih stupova u radu ove vlade, da je to jedan od temeljnih stupova programa vlade i da je vlada to i u prošlom mandatu dokazala, a bit će prostora itekako i u ovom mandatu. Ja ću vas samo podsjetiti da smo mi na početku našega prošlog mandata počeli sa jednim velikim projektom besplatnih udžbenika za obitelji sa osmero i više djece i da smo tada rekli kad proračun to bude dopuštao i prilika, učinit ćemo sve da to tako bude, mi ćemo taj projekt proširiti i na sve učenike koji su obuhvaćeni obvezatnim školovanjem. I kao što vidite, mi to i činimo. Mi smo, naravno, jer u taj projekt treba gledati i puno šire, treba najprije vidjeti ima li Hrvatska djece i hoće li Hrvatska imati djece. I zato smo morali i u prošlom mandatu popravljati sve ono što je vlast ispred nas pokvarila i učinila krivo.
i učinila to da danas 2008. godine u razredima imamo sve manje i manje učenika prvih razreda, a to je posljedica politike vlade 2000. 2001. Jer je 2003. dragi gospodine zastupniče, rođeno najmanje djece u Hrvatskoj ikada, otkako se mjeri broj rođene djece. Prema tome, to su podaci koje moramo gledati također u sklopu cijelog ovog problema. Dakle, moramo imati djecu za koju ćemo se brinuti. Hvala Bogu, trend je upravo zahvaljujući i projektima ove vlade preokrenut. Mi sada držimo negdje prosjek 42.043. Napominjem da će se posljedice, pogotovo ove iz 2003. kad je broj rođene djece, ponavljam, bio najmanji ikada, tek osjetiti i mi ćemo imati sve manje i manje prvih razreda, a očekujemo uzlazni trend tek negdje oko 2010. odnosno 2011. Pa ne znam zašto, eto, oko toga niste nešto pitali. Prema tome, napominjem da smo samo za besplatne udžbenike u ovoj godini oko 400 milijuna kuna izdvojili, gospodine zastupniče, to nije mali novac, osigurali naravno besplatni prijevoz i smještaj u studentske, odnosno đačke domove, odnosno u učeničke domove, dakle za prvi i drugi razred, i mi ćemo taj projekt, kao što smo rekli, i širiti. A što se tiče vaše objede, jer ste to u kontekstu svoga pitanja spomenuli, da sumnjate za pranje novca, mislim da je to uistinu teška objeda. Ako imate dokaze, gospodine zastupniče, podnosite prijavu USKOK-u, Državnom odvjetništvu i drugim državnim tijelima koji se time bave. Hvala lijepa. Gospodin zastupnik Zoran Vinković. Cijena gospođo potpredsjednice vlade, ja doista nisam znao kakva je seksualna aktivnost bila između 2000. i 2003. godine. I koliko se djece rađalo i koliko ste vi u tome doprinijeli da se od 2003. pa evo do 2008. godine rađa više djece. Ja vas samo podsjećam da je ovo ministarstvo donijelo protuustavnu odluku koja je stavilo u neravnopravan položaj učenike trećih i četvrtih razreda i studente u odnosu na učenike prvih i drugih. Ja bih zamolio od Ostavite tu torbu, to nije u skladu sa poslovnikom da se nosaju torbe ovdje. Molim vas, ostavite torbu i idite na svoje mjesto. Kako je ovo, šta je ovo? Imate li još ovakvi? Dajte, još izaberte.